Dobar večer, dragi naši. Srijedom vas uvijek pozdravljamo od 20 sati i 30 minuta u emisiji Puls. Večeras je s nama dogradonačelnica grada Dubrovnika, Orlanda Tokić. Dobar večer i dobro nam došli. Dobar večer. Po prvi put u Puls. Kako ste, dobro? Radno. Koliko je radno, to ćemo u nastavku emisije, što se sve radi i planira. A na početku uvijek volim reći, imamo jedan uvodni prilog o našem gostu, tako večeras to naša gošća Orlanda Tokić. Pa evo, pogledajmo i čujmo nekoliko crtica o njoj. Desna ruka gradonačelnika Frankovića, novoj lici na dubrovačkoj političkoj sceni i u samom HDZ-u, a na novoj funkciji uspješno kombinira iskustva stečena u privatnom sektoru. Orlanda Tokić na svom novom radnom mjestu pokriva niz područja, među kojima je najzahtjevnije područje komunale, koje je jedno od najvažnijih za cijelu administraciju gradonačelnika Frankovića. Iza sebe, u nešto manje od godinu dana mandata, ima niz započetih i realiziranih projekata. Nakon uvodne priče o gošći večerašnjoj studiju, vidli ste i čuli da je s nama večeras dogradonačelnica grada Dubrovnika, Orlanda Tokić. Pa evo, Orlanda, započela sam onako, rekli bi, sarkastično, imali posla. Znači, stiže li se sve? Dan je jako dug, to stalno govorim i završava u kasnim večernjim satima, što nekakvim događanjima, što nekakvim planovima za sutrašnji dan. Stvarno trebalo mi na više sati. Posla je puno, još uvijek je to početak i slaganje nekih planova i razvijanje planova za budućnost. Međutim, stalno čekam da se tempo uspori, a tempo se samo povećava. Tako da, s jedne strane, to je nama naporno, a s druge strane, znači da dobro radimo i da je posao ide naprijed, tako da možemo, stvarno možemo biti za sad zadovoljni. Moramo se i našaliti još jednom na početku. Znamo da ste dogradonačelnica grada Dubrovnika. Zaduženi ste konkretno za što? Je li to, rekli smo, nije komunalno čisto, nije samo uređenje grada što se tiče planskog planiranja, izgradnje svega? Kako bi vi sebi svoj posao opisali? Pa, odmah na početku malo drugačiju organizaciju posla smo sami sebi postavili. Dakle, uvijek se prije govorilo dogradonačelnik za komunalni dio i dogradonačelnik za nekakav društveni ili obrazovni. U ovom slučaju, s obzirom da dolazimo iz točno specifičnih struka, i Jelka i ja, ona baš iz područja turizma, a ja konkretno iz gradnje, i cilj je bio i fokus na gradnji i pokretanju velikih kapitalnih projekata, ona osnovna moja zadaća s kojom sam došla, a to je gradnja. Recimo, u prethodnoj administraciji je za to bio zadužen direktno gradonačelnik, odnosno dogradonačelnik Raguš se bavio komunalnim poslovima. Tako da sama podjela tih poslova je djelomično komunalna, ali i većim dijelom gradnje, urbanizam, planiranje, što direktno i jest moja struka. Tako da kad se reče za komunalno, jest, sigurno jest, ali puno veći dio je gradnje, dok taj dio nekakav komunalnog dijela koji obuhvaća pripreme za sezonu tiče se turizma, taj dio odraživa i dogradonačelnica Jelka Tepšić. Prije nego počnemo razgovor o većim kapitalnim planovima za naš grad Dubrovnik, ajmo se osvrnuti ukratko i na izbore koji su nam bili evo u nedjelju. HDZ je evo nakon koliko 8 godina nisu bili? 8 godina, Znači evo, dobre ste rezultate ostvarili. Jesmo. Znači, riječ o izborima, nismo ih konkretizirali, znači za gradske kotareve. Gradske kotareve, tako je. Dakle, još jedna od onih naših najava iz kampanje da ćemo provesti kotarske izbore koji su jako bitni za svih onih komunalnih događanja u gradu, u gradskim i prigradskim naseljima. Izvrstan rezultat smo ostvarili, to je 88% vijećničkih mjesta, 6 kotareva i 16 mjesnih odbora koje smo dobili. Konkretno ja mogu reći za Lapad, s obzirom da je Lapad moj kotar, ostvarili smo nevjerojatno dobar rezultat, preko 480 glasača, što nije pretjerano, puno manje
manje od čak i onih lokalnih izbora, što stvarno potvrđiva nama naš rad zadnjih 10 mjeseci, jer najgori su ovi prvi izbori nakon osvojenih prošlih, dakle da dobro radimo i naravno da su ljudi sve to skupa prepoznali i da su izašli toliko stvarno za jedne tako male izbore, gradske izbore, dosta velikom broju i naravno dali podršku. 88% ipak je rezultat koji nam govori u prilog. Mislite da se ljudi, evo, barem je tako pokazalo i ova izlaznost, nisu još bili svjesni koji su sad opet izbori, što se događa, kako bi prokomentirali one koji uopće nisu izašli na izbore, ne mislim građane, nego stranke? Pa dobro, ovi izbori nisu bili toliko reklamirani, nisu toliko bile te kampanje velike i upoznatost ljudi uopće sa postojanjem izbora nije bila velika. Međutim, to uopće ne umanjiva važnost ovih izbora koji na kraju ljudima su puno važniji od, recimo, nacionalnih. Jer ti nacionalni ne utječu na onu svakodnevnicu, ali ovi kotarski izbori koji su bili su komunalni izbori, odnosno onaj koji bude predstavljao određeni kotar ili mjesni odbor će direktno utjecati na kreiranje planova, uređenja, održavanja i svega onoga što, dakle, asfaltiranje cesta i javne rasvjete košnja koji će usmjeravati gradsku upravu prema onome što određenom kotaru i mjesnom odboru treba. Dakle, a ljudima u konačnici je najvažnije što se događa njima ispred njihovih vrata, ispred onog uskog kruga gdje oni svakodnevno borave i žive. To je ono što sam primijetila već do sad. To je definitivno, tako je. Amo mi nakon izbora na ove kapitalne projekte što ljude sigurno zanimaju. Amo, evo, tu nam je u susjedstvu Palčica, dječji vrtić Palčica. Evo, radi se, gradi se. Je li to ide sve onako što se tiče vremena po svom tijeku? Ide. Što se tiče vremena smo u onim planovima, u onom planu koji je izvođač na samome početku dao, dakle rok je 12 mjeseci. Može se vidjeti, dakle, nedavno smo bili u obilasku, da su oni betonski dijelovi temelji već postavljeni, sad se ide u nadogradnju preostalog dijela. Sve po planu, nadam se da ćemo uskoro, sad je to već 10 mjeseci, za 10 mjeseci imati nove vrtičke grupe i otvoren taj dio vrtića. Odmah blizu ima još dva kapitalna projekta, znači to su sve susjedni nekako, pamo, evo do dole područne škole Montovjerna, ona kreće u nadogradnju ili možda čak bolje rečeno novu izgradnju u sad skoro vrijeme, tako? Da. Djeca će već na jesen ići u Lampatsku školu. Djeca će već na jesen ići u Lapacku školu, odnosno, naravno, ovisi se o javnoj nabavi, ali ako se slučajno što prolongira, što ne očekivamo, rok planirani početka Montovjerne je 15.9. 1.10. Što znači da djeca već za iduću godinu kreću u novu školu i tako će to biti dvije školske godine. Škola Lapad, koja je matična škola Montovjerni, već ravnateljica sa svojim osobljem je napravila plan reorganizacije nastave, tako da su već vjerojatno svi upoznati s time. A ta zona postaje zona velike gradnje, dakle počevši gore od Palčice, dole studentski dom i odmah iza toga dolazi škola Montovjerni. Velika zona na tako jednom malom području. Nakon cijele te gradnje će biti nužno i obavezno odraditi komunalnu infrastrukturu. Dakle, pristupne ceste, oborinsku odvodnju, rasvjetu koji su sad već u lošem stanju, a koji će vjerojatno nakon sve te silne gradnje biti u još lošijem stanju. Pa evo, i građane tog dijela grada molim za strpljenje koje će im biti nužno i potrebno u sljedeće 2 godine gradnje, ali sve ćemo u konačnici napraviti da taj dio grada ne dobije samo 3 nova objekta ili 2 nova i 1 prošireni objekt, nego i da on dobije samom tom gradnjom riješi sve ostale probleme koji prvenstveno je tu parking, kogod je silazio dole u Čekolino, parking je najveći problem, tu također imamo planova koji će se realizirati tako da se rastereti i promet na taj dio grada. Je li imate već neke naznake ovako, me ona interesira, stvarno je dole gužva kroz Čekolino, mislim, nisu ni ljudi krivi, nemaju gdje parkirat, odozvu se ne mogu gore vratiti, pogotovo ako naiđe kamion, djeca znaju kasniti u školu, stvarno je nevjerojatno. I sad se stvarno postavlja pitanje na koji način, kad
Je li ima mjesta se proširi na dvije trake ili otvoriti dole od parka nekakav kružni? Je li imate već sad barem nekakvu ideju? Nema ideju? Mjesta za dvije trake, međutim, najveći, prema riječima stanovnika, najveći problem nastaje u onim satima kada roditelji dovoze djecu i onda je nemoguće se mimoići. Škola će imati svoj kolni pristup, imat će svoj dio parkirališnih mjesta, tako da se iskrcaj neće nužno morati odvijati na cesti, to što možda neko hoće to činiti, to je stvar volje čovjeka, ne imanja izbora. Dakle, škola će imati svoj kolni pristup, imat će svojih, čini mi se, 24 parkirna mjesta, tako da taj dio se nadam da ćemo eliminirati sa novim projektom i novim projektnim rješenjem. A parking će se morati, dakle, jedina mogućnost je izmještanje onih parkirnih mjesta koje sad stoje i skraćivaju pristup, ali da bi se to moglo učiniti, moramo ljudima prvo omogućiti novo parkiralište. Jedna od ideja je podzemna garaža koja bi se dogodila ispod postojećeg igrališta, a druga je jedna lokacija u blizini u vlasništvu grada Dubrovnika koju još moramo vidjeti način pristupa i sve. Dakle, na tim rješenjima se radi, znalazi se, traže se, što uvijek kažem, traže se parcele, lokacije u vlasništvu grada ili nekakve zone gdje mi možemo ukopati podzemnu garažu i maknuti taj dio vozila sa ceste da bi se dobila protočnost cesta. Jer ono što uvijek kažem, naše ceste su dobro rađene, samo nije kad su građene 60. i 50. godina, samo nije bilo planirano toliko parkiranje, toliki broj vozila i sad su nama sve te bočne ceste postale ulično parkiranje koje smanjiva protočnost. U momentu kada mi omogućimo građanima podzemnu garažu ili nekakav parking, u tom trenutku mi možemo krenuti ka ukidanju uličnog parkiranja i samim time povećanju protočnosti prometa. Da. Ovo je sad mikrolokacija, ali sve se to može primijeniti i na sve zone na području grada. Spomenuli ste svakako, tu idu jedan za drugim, Palđica, studentski dom i dole osnovna, to će već biti osnovna škola Motovjena, tako? To će biti 8 razreda. To će biti, trenutno je to 8 razreda, 16 odjeljenja i razmišlja se o tome da to bude škola, a ne područna škola. Tako je. Studentski dom, evo, i to je, postavlja se pitanje, ono je bio srušen javni natječaj. Gdje je to sad? U kojoj fazi? Pa dobro, studentski dom nije projekt grada Dubrovnika, ali ga grad Dubrovnik svakako sufinansira. Postupak odabira je u tijeku. Što će se dogoditi, to će li opet biti žalba u javu na nabavu ili neće. Morate razumjeti da je to jako atraktivan projekt od 150 miliona kuna, tako da i nije uopće čudno da se izvođači međusobno bore i da jedan drugoga idu rušiti da bi osigurali sebi jedan tako veliki projekt. Na to nemamo utjecaja, odradi se sve što se može, a dalje je na institucijama, na državnoj komisiji da utvrdi je li se po redu ili nije. Iskreno se nadam da će to biti završeno kroz neki mjesec, dva dana i da će se i ta investicija krenuti u realizaciju već tijekom ovoga ljeta. Ono što je započelo, evo, već jest renoviranje posljednje tri lađe u Lazaretima, traje 12 mjeseci. Tako. Jel' tako? Ajmo malo objasniti našim gledateljima, s obzirom da je ono usko grlo oko grada, samo po sebi, a sad će se raditi tijekom ljeta. Biće kamiona, biće teško, jel'i? Gužvovito svakako. Hoće. Dakle, prostor Ploča ima problem sa 3-4 različite događanja. Ne znam kako bi to rekla. Dakle, imamo pretovarnu onu zonu, pristup autobusa, pristup taksista, jedan smjer vožnje, parkiranje i sad će nam doći i gradilište. Dakle, rekonstruiraju se tri posljednje lađe. To je projekt koji je financiran iz evropskih fondova svojim najvećim dijelom 85%. I čija realizacija počinje evo sad kroz par dana. Jedino moguće što je sa izvođačem dogovoreno, a to je da se momenti najveće gužve reduciraju u razdoblju od 5 do 8. Dakle, sve dostave materijala kamionom
će se vršiti u tim nekakvim jutarnjim satima kad nema dovoljno prometa, isto kao i dostava prema gradu, prema starome gradu, a onda kad počne ona vršna gužva sa turistima i stanovnicima grada koji idu na posao u 7 ili 8 ujutro, da se barem ta prohodnost poveća. To će biti ovu sezonu, do iduće sezone radovi će biti završeni, tako da evo, svi ćemo se morati malo strpiti. Spominjemo grad, pa mu nekako ostati u tim okvirima gore prema Gracu. Bio je projekt gdje je, u kojoj njoj se fazi, jer on stoji kao park Gradac. Gdje zastali, ima nekih problema, kada će on krenuti? Nema projekta, nego je odlučeno da će se napraviti javni natječaj. Javni natječaj, gradsko vijeće je osnovalo povjerenstvo, dakle, članove koji će odrediti program, odnosno ono što će neki projektant na javnom natječaju uvrstiti u svoj projekt. Program je, tri su predstavnika grada i dva su predstavnika civilnog društva, dakle arhitekata i stanovnika konkretno Pila, i odobrio se taj natječaj, iće naravno i na verifikaciju opet gradskog vijeća i slijedi natječaj. Pretpostavljam da će to biti kroz nekih mjesec do dva dana, koji će dati konačni izgled parka Gradac i potom će se realizirati i kasnije će se po takvom jednom projektu i planirati daljnje održavanje. Ono neće biti agresivno, nećemo ići u nikakvu sječu stabala i daljnu devastaciju, niti će, kao što je bilo rečeno, se gore otvarati novi, nikakvi ugostiteljski objekti. Bilo je planirano uz one postojeći WC, možda je nekakav mali ugostiteljski objekt, pa je bilo dosta na javnoj raspravi velikih primjedbi na to, tako da se i od toga odustalo. Dakle, ide se u hortikulturno, krajobrazno uređenje tog parka. Sad ono što je sigurno za nekako naše usko područje grada Dubrovnika dobro čuti ovako baš konkretno od vas, što će i kad će biti u Solitudu? Evo, uvijek pričamo, mi to imamo, te informacije, ali onako, evo, vi ćete znati iz prve ruke, što sve donosi Solitudu uskoro? Solitudo, ja se nadam da nakon ove dvije godine ili tri, koliko nam rok gradnje bude, da će biti primjer jednog urbanog planiranja grada kakav mi već dugo vremena nismo u Dubrovniku imali. Dakle, da se osmisli jedna zona koja nije isključivo stambena zona, osmisli i realizira, nije na kraju najteže ni osmisli, nego i realizira urbana zona koja ima svu potrebnu infrastrukturu, ne samo stanove, koja ima sve potrebne društvene sadržaje i koja ima sve potrebne trgovačke sadržaje. Ono što se trenutno radi su privatni objekti, grad Dubrovnik na svom zemljištu, odnosno zemljištu od Vrtlara, gdje je grad Dubrovnik većinski vlasnik, planira izgraditi stambene objekte koji će onda po modelu dubrovačkog POS-a biti davani u najam sa mogućnošću otkupa nakon 10 godina po kriterijima koje naravno moramo tek definirati i koje nadam se će biti definirane do kraja ove godine. To je nekakvih stotinjak stanova sa svom potrebnom infrastrukturom, oborinska odvodnja, kanalizacija, struja, trafostanica nova i jednim vrtićem velikim koji može pokriti potrebe tog dijela grada, a to je u režiji grada Dubrovnika. Također je gore planirana zona gdje će se planirati pastoralni centar, dakle ne samo crkva, nego jedan centar koji će imati dodatne svoje sadržaje, te jedan manji objekt koji je, može u jednoj budućnosti biti manji trgovački objekt, stvarno ne pretjerano veliki, ali manji trgovački objekt ili nekakav uredski ili prodajni prostor koji će se dogoditi ili u režiji grada ili nekakvog privatne osobe. Sve to pratit će i komunalno opremanje, dakle uređenje cesta, nogostupa i rješavanje prometnog problema spoja Solituda sa ostatkom Lapada. A ono čega smo danas svjedoci, to je gradnja novog sportskog, proširenje onog dječjeg parka i gradnja sportskog igrališta. To je nešto što smo mogli odmah napraviti, što je bilo najlakše realizirati, ali mislim, ta djeca da se ne igraju na ulici, imat će košarkaško igralište, dječje igralište, imat će onaj dio koji je možda zanimljiviji starijima, nekakvih sportskih sprava i sportskih vježbanja na otvorenom, kako se to reče. Nekakav period
kraja ove cijele priče, koliko bi to vremenski bio? Pa evo, recimo da su to 3 godine, kraj cijele priče, ali sve se to realizira u fazama, tako da neke će stvari, ja se nadam da će te zgrade biti gotove za 2 godine, vrtić paralelno s time, ali ja mu reći da je planirani rok završetka 1-3 godine. Cesta ide malo prije, infrastruktura poslije i tako. Tako da, odnosno obrnuti infrastrukture prije, cesta poslije, ali sve je to nekakav rok od 3 godine. Rad na postojećim cestama počinje već iduće godine. Ovo sad se počinje uređivati dio ulica Vatroslava Lisinskog, dakle to je ulica ona centralna kroz Solitudo sa mnogostupima, sa uređenjima, asfaltiranje ceste do Mandrača, dole do plaže koja ipak najviše gravitira taj stambeni dio gdje se najviše stanovnika dole kupa, dakle to je priprema za sezonu. Puno je zahvata, ne kroz jedan odjel, nego i kroz odjel za izgradnju, kroz odjel za promet, komunalni odjel. Svako uzme svoj dio posla, ali u svakom slučaju na toj zoni, velikoj stambenoj zoni, se stvarno puno radi. Govorili smo o stanovima, znači, koji će se moći otkupiti za 10 godina. Je li to riječ o mladim obiteljima koji nemaju stambeno rješenje, ili tu se mogu prijaviti bilo tko za... Da ne govorimo sad o kriterijima, oni nisu još jasno definirani. Zašto to stalno govorimo? Cilj definiranja tih kriterija će biti da nam se ne dogodi model ko što se dogodio u POS-u u Mokošici, da stanove dobiju ljudi koji imaju rješeno stambeno pitanje, ne na papiru, ali u stvarnosti da, i da onda krene preprodavanje ili iznajmljivanje. Time nismo ništa učinili, nego samo potrošili novac. Cilj je zadržati ljude u gradu Dubrovniku, omogućiti našim stanovnicima koji tu žive i rade da imaju rješeno stambeno pitanje, i to ne po iznosu od koji je danas tržišna cijena. Nije možda toliki, mislim, problem je tržišna cijena, ali problem je što samih stanova nema dovoljan broj, što god se pojavi na tržištu otiđe i u cilju nekakve apartmanizacije ili u cilju stanovanja. Stoga neće biti zastupljeni samo mladi. Svakako će kriteriji biti mladi i vjerujem da će se oni najviše javljati. Biće kriteriji naravno i neimanje vlastite nekretnine, ali na razini cjelokupnog domaćinstva, i naravno kriterij će biti broj članova domaćinstva. I vjerojatno još mnogi drugi, da sad ne govorim o nečemu Dobro. Što će se tek dogoditi. Ono što ljudi mogu očekivati je to je da će se natječaj raspisati. To će se dogoditi vjerojatno krajem godine. Kriteriji će biti jasni i svi oni koji tome udovoljavaju imaće mogućnost javi se. Ne moraju zvati, jer to će zvati, pitati je li, gdje mogu predati papire. To je ono što nam se sad događa, jer to će biti stvarno jasno i transparentno u svim medijima objavljeno, tako neće trajati ni 7 dana. Biće sasvim dovoljni dug period da svak može skupiti papire, vidjeti, biti upoznat, informirati se o svemu. To je ipak dosta veliki projekt financijski i to je ono što smo od prvoga dana govorili, tako da sigurno neće proći ispod radara i bit će nam jako bitno da taj projekt bude uspješan. Jer to je model kakav ćemo dalje primjenjivati na puno većim zonama, i zone Pobrežja i možda nekoj drugoj zoni koja će se u budućnosti dogoditi. Evo, upravo sam ih htjela pitati. Dakle, put za Pobrežje, znamo evo sad otprilike gdje je taj dio ceste koji će se prvi početi raditi. Kakvi su vam tamo planovi? Vrlo slični ovima o kojima su pričali. Tako je. Cesta nije zbog ceste napravljena. Ona je prvi korak ka razvoju tog dijela grada. Cesta sa svom pratećom infrastrukturom, osnova za dobivanje svih građevinskih dozvola. Jedino gdje se grad Dubrovnik može širiti u budućnosti, to je zona Pobrežja i Osojnika. Na taj način spojit ćemo te zone sa gradom Dubrovnikom i u budućnosti svi oni stanovi koji će se događati ili u privatnom aranžmanu ili u gradnji grada Dubrovnika, događat će se gore, samo što to više nećemo pričati o 3 ili 4 nego ćemo zgrade, nego ćemo pričati o cijelom novom naselju i svemu onome što naselje ima. Prvi korak je cesta, drugi korak je zemljište i tek onda, odnosno urbanistički planovi i tek onda daljnja gradnja. A ta cesta nije bitna samo i zbog razvoja grada,
nego dalje je ideja spajanja te ceste sa cestom, primorskom cestom takozvanom, koja ide od Slanoga, dakle iz općine Primorje do Osojnika, koja bi trebala biti bajpas na današnjoj magistrali. Dakle, da nam magistrala ne bude jedini ulaz i izlaz iz grada Dubrovnika, nego da se dogodi cesta kroz gornja sela. Dakle, imali bi drugi alternativni pravac ulaza, ali i gornja sela bi dobila mogućnosti revitalizacije i puno većeg iskorištenja nego što ih sad trenutno imaju. Evo, jučer ste bili na sastanku u Župi Dubrovačkoj, riječ je bilo o groblju Dubac, pa evo da čujemo novosti. Pa jedan veliki obimni projekt sa svojim različitim dinamikama rada. Trenutno na groblju Dubac završeni su svi oni dijelovi koji su planirani. Dakle, radi se na južnom zidu, zidu prema moru, sjevernom zidu, zidu prema magistrali. Sjeverni zid nedavno je završen i okončana javna nabava za novog izvođača. Raskinut je ugovor sa starim izvođačem iz formalno-pravnih razloga ispunjenja ugovora i za dovršetak, evo sad je završena javna nabava. Nadamo se da će kroz mjesec dana se radovi nastaviti. Do kraja godine ti osnovni uvjeti, dakle potporni zidovi, iskopi i priprema terena za grobnice se nadam da će završiti i sami s time će se početi onda sljedeća, druga faza, a to su grobnice i sakralni objekti. Rok je nekakvih 2 do 3 godine, odnosno rekli smo da je ciljana godina 2021. godina, kad bi se mogli evo, već znati korisnici, odnosno da ljudi mogu otkupiti svoja grobna mjesta. Uh-huh. Dobro, tako je bilo najavljeno. Tako je bilo najavljeno. Nema razloga sumnjati da će se rok produžiti, još uvijek sve u tim svojim rokovima. Teško je sad govoriti ko dionice. Dakle, ako gledate na kratak rok, čini vam se da se ne događa ništa ili se događa puno. Tako i ovdje. Dakle, ipak je to nekakav period velikog rada gdje bi treba podvući crtu svako nekih 6 mjeseci ti vidi je li idemo naprijed. Generalno ide se naprijed i nadam se krajem godine da će ostvariti preduvjete za rad na samim onome što u stvari groblje jest, dakle na grobnicama i sakralnim objektima. Ono što svakako stanovnike, osim gužve koje smo svjedoci svi svakog dana, ne sad više samo ni ljeti, nego nekad se događaju zimi, stanovnici baš jednog naselja imaju, pa rekli bih, skoro najveći problem u gradu, riječ je o Bosanci. Te ljudi stvarno imaju problema. Mislim, izlazak, evo i kad mi odemo gore malo prošetat, pa kad se vraćaš niz onu nizbrdicu, to je i opasno. Evo, je li imate nekakve planove što s Bosankom? Bosankom, da, imali smo sastanak nedavno i sa predstavnicima Bosanke, dakle sa građanima koji gore žive i dnevno svjedoče sa njihovim nekakvim planovima i primjedbama koji su stvarno bili realni i gradonačelnik, ja smo ih saslušali i obećali im pomoć. Problem nisu stanovnici, dakle njihova vozila, ni građani grada Dubrovnik, problem su veliki broj taksista, veliki broj onih kombija ljeti koji se događaju i već sad smo svjedoci da se događaju gužve na magistrali, a onda posljedično i prometne nesreće svako nekoliko. Naš plan je bio dakle, da zabranimo skretanje na magistrali, odnosno da stavimo okretanje prema preko Dupca i ulazak, dakle križanje trake. Mislim da je tu jedino pravo rješenje do proširenja ceste, dakle okretanje smjera jednoga pravca kretanja, međutim s time zakidamo stanovnike Bosanke. U intenzivnim smo razgovorima sa Hrvatskim cestama, s obzirom da je to njihova ingerencija spoja dole magistrale i ovog spoja sa tom našom nerazvrstanom cestom i imat ćemo vjerojatno nekako požarno rješenje sad za ovu sezonu. Jedino pravo rješenje to je proširenje ceste, te proširenje tog spoja, izmještanje spoja. Razgovori sa Hrvatskim cestama ne samo u Dubrovniku nego i u Zagrebu su intenzivni po pitanju svih tih kritičnih mjesta, a to je Nuncijata, to je Bosanka, to je Zaton, se događaju vjerojatno na mjesečnoj razini i iznalaze se rješenja, tako da evo za ovu sezonu sigurno ćemo naći ono požarno rješenje što ga ja zovem, a onda se nadam u budućnosti i realizaciju nove ceste.
Evo, baš sam htjela i reći da i problemi su anuncijati, ali naravno svjesni ste vi svega toga. Iako nije u ingerenciji grada, ali evo da malo prokomentiramo planove za hotel Belvedere. Pa dobro, to je jedna privatna investicija gdje u gradu Dubrovniku imamo obavezu donijeti urbanistički plan, pa smo samim time u mogućnosti osmisliti taj prostor i u razgovoru sa investitorom zaštititi nekakav javni interes koji su građani iskazali. Mislim da je sve bilo dovoljno javno objavljeno, planovi su napravljeni. Investitoru obavezu je bilo izraditi HIU, dakle studiju utjecaja na baštinu, koju su oni napravili i predali na suglasnost UNESCO-u. Kad dobiju i ako dobiju tu suglasnost, potrebno ishodi se potrebne mišljenja ministarstava i onda usvojiti na gradskom vijeću. I to je preduvjet investitoru da može dalje nastaviti realizaciju onog svog zacrtanog projekta, dakle ishođenje građevinskih dozvola i samu gradnju objekta. Proces je dug, najviše iz razloga što je to osjetljiva zona, bilo je potrebno cijeli niz javnih rasprava, a mi smo htjeli da to sve bude jasno i transparentno. Mislim da smo to uspjeli postići i mislim da smo uspjeli postići zaštitu tog javnog interesa, šetnica, pristupa javnom pomorskom dobru, odnosno plažama. Tako da evo, uvijek ima onih koji su zadovoljni i onih koji se protivi, koji misli da je moglo bolje, ali evo, nadam se da će u konačnici kad se sve to skupa realizira, svi biti zadovoljni. Spominjete i urbanistički plan grada Dubrovnika, pa evo moramo se dotaknuti svakako i prostora bivše remize i evo bivše Gradeljevića. Što će biti s tim placama, da tako rečem? Evo, opet to je jedna od onih privatnih investicija koja svima nama bode oči iz razloga što se nalazi u središtu grada. Tu postoji nekoliko vlasnika i nekoliko suvlasnika. Samo njihov međusobni dogovor može napraviti realizaciju jednog većeg projekta. Grad Dubrovnik na to ne može utjecati. Jedino što mi možemo, to je da u momentu kada investitor iskaže svoj interes, da mi njemu izađemo u susret na način da ako je potrebna izmjena kakvog plana, da sukladno zakonu pokrenemo navedenu proceduru. Najveći razlog tome je naravno da nam onako nakvo trenutno stanje ne stoji u srcu grada i da ne moramo objašnjavati što je ono i zašto je ono, ali vjerojatno je veliki razlog, osim naravno imovinskih odnosa i financije, jer za nakvu investiciju stvarno treba imati dosta velika sredstva, ideju i uopće mogućnost rješavanja tih građevinskih dozvola i gradnje. Ono jedino što grad Dubrovnik će, to smo već razgovarali na tu temu, što ćemo mi insistirati, a to je da bilo kakva gradnja koja se tamo dogodi ne stvori dodatni prometni kolaps u tom dijelu grada. Ipak je ono osjetljivo područje, križanje nekoliko cesta, put prema Gružu, tako da ćemo insistirati da prometno rješenje bude prilagođeno stvarnim uvjetima na terenu, odnosno da ih dodatno ne optereti. Pa insistirajte barem da se ona vizura dole bivše remize, mislim danas stvarno postoje suvremeni panoji, barem da nekako to ljepše se očima bude kad prolazimo, jer jes, nekako kad dođu turisti, to je neka prva slika dok odu prema gradu, dosta njih zna ići pješke, pa mislim da idu sa taksijem, autobusom, nije lijepo, mislim, stvarno nekakve panoje neka stave, nekako slika. Ali ima jedna druga vizura, neki dan sam vidjela, dakle, sad se stvorila velika placeta i ugledala 10 djece kako igra nogomet. Curica, dječaka, malih, tako da, što je nekome ružno, nekome je tako dobro došlo. A da pače, mogu oni kroz taj pano proć unutra kao neka vrata. Može su slike nekakve vizure grada, nešto, evo, to ja čisto ovako usputno govorim. Nešto su u posljednje vrijeme, evo, i po javnim medijima hrvatskim, spominje Grabovica. Dakle, evo, moramo se toga dotaknuti. Dakle, bilo je riječi da je ono katastrofa, prepuno je sve, puca po šavovima, trebalo se voziti otpad diljem Lijepe naše, da tako rečem. Ali sad, evo, opet se puni Grabovica. Je li, mislim, koje je stanje stvarno naša Grabovica? Ma, dobro. To je malo bilo sve ispotencirano previše. Dakle, Grabovica nije dosegnula svoj maksimum po pitanju kapaciteta i to je činjenično stanje, jer mi cijelo vrijeme vozimo, dakle, od bivše vlasti preko ovog nekakvog međurazdoblja do izbora, pa sad se smeće vozi gore. Dakle,
ako se vozi i ako se izbaci iz kamiona gore, znači da mjesta ima. To vam je čista zdrava logika. Mjesta ima i ima za još, recimo, ovim tempom još jednu godinu dana. Ono što nas zakon obvezuje, a to je da do kraja 2018. godine sva odlagališta tog tipa zatvorimo. Iz tog razloga mi smo krenuli u izmjenu lokacijske dozvole koju smo dobili. Trenutno je u tijeku ishođenje građevinske dozvole. Nadam se da ćemo i to kroz mjesec, dva dana imati. I to su onda osnovni preduvjeti za prvo sanaciju, a onda zatvaranje Grabovice. Sanaciju iz razloga što nema cijeli taj dio foliju koja sprječava procurenje svih tih otpadnih voda. Ona je čak dijelom i pukla. Tako je, dakle, ona je čak i dijelom pukla i taj dio će se sanirati, manjim dijelom, taj dio će se sanirati, sanirat će se te lagune koje hvataju te otpadne vode, dakle, da se spriječi procjeđivanje i onda poslije toga ide konačno zatvaranje. U budućnosti, kad se zatvori, ja se nadam da će Grabovica izgledati kao jedno malo umjetno brdo. Ja osobno tome nisam svjedočila, ali direktor trenutni mi stalno priča kako u Njemačkoj ugledaš ovako jedno brdo, da nam reču da je to bivše odlagalište smeća. Nadam se da je to budućnost Grabovice i to skorašnja budućnost Grabovice. A gdje ćemo mi voziti otpad nakon samog zatvaranja nije isključivo problem samog grada Dubrovnika, nego i nacionalni problem, jer kako nama, tako i na razinama drugih gradova i samih općina Dubrovačko-neretvanske županije, jer je cilj bio otvoriti Lučino razdoblje, to je u ingerenciji županije, na tome se intenzivno radi, to je ono što ja imam saznanja. A ako mi zatvorimo Grabovicu prije otvaranja tog novog centra, država je ona koja će definirati koje je nama najbliže odlagalište na koje ćemo mi voziti. Neka naznaka je da će to biti unutar naše županije ili susjednoj županiji, tako da one priče da ćemo voziti u Gunju ili ne znam koju zonu, a to su stvarno velike udaljenosti, sigurna sam da se to neće dogoditi. Problem koji mi svakako imamo je problem nacionalni, to je prelazak preko granice u Neumu. Ne možemo čekati Pelješki most jer će se zatvaranje dogoditi puno prije, ali to će se opet riješiti sa vozilima. Naravno, to ne može riješiti grad Dubrovnik, to se mora riješiti na razini ministarstava, dakle da se na nekakav način transportira to smeće preko graničnog prijelaza, ali taj dio smo rekli da ćemo prepustiti onome ko to rješava. Dio na koji možemo utjecati to je sanacija, zatvaranje. Mi na tome radimo i nadam se da ćemo do kraja godine imati sve potrebno da bi se to realiziralo. Evo, spomenjemo Pelješki most, bitan je naravno za cijelu Hrvatsku, najviše za nas na jugu. Evo, Kinezi su nam ovdje već 3 dana imaju konferenciju u Sheratonu u Župi Dubrovačkoj. Bili su evo i sa premijerom ovog ponedjeljka najavili, potpisali i krenuli. Kakav je vaš komentar vezano za Pelješki most? Je li realno da će to stvarno biti do 2021. Jes. To je investicija koja je jako dobro sagledana i koja je realna. Mislim da su izvođači oni koji nam mogu garantirati. Dakle, nije to sad, mi kad rečemo Kinezi, mislimo da je to nešto možda i loše jer nam je nepoznato, ali to su ozbiljne firme koje su realizirale veliki broj projekata kako mi vjerojatno nismo niti vidjeli kamoli napravili i možemo vjerovati da će se ta investicija realizirati, napokon realizirati do 2021. godine. A o njezinom značaju mislim da nema potrebe uopće diskutirati. Apsolutno, da. Ono što smo rekli. Da. Kaže, ta firma koja će, je li izvođač radova, ima zaposlenih koliko je Hrvatsku radno sposobnih ljudi, milion ljudi. Tako da, pa vjerujemo, samo gdje će spava po Pelješcu, to ne znam, jer oni će raditi u 3 smjene. Pa ja vjerujem da će veliki dio, nadam se, i hrvatskih tvrtki biti u građevinski, biti podizvođači. To je isključivo način poslovanja svih građevinskih tvrtki. Dakle, lakše je nekoga uzeti lokalnoga nego dovlačiti svoje, a sad sve su te stvari gdje će
spavati, to je sve u organizaciji. To je problem mentalnog sklopa, znate, ono, mi smo drugčije naučili raditi, Kinezi kad krenu, oni rade, pa bolje da dođu sami Kinezi raditi. Sigurno će da 21. mi smo morati našali. Naši... Morati našali. U njih je to, nema tu isprike, ali oni ono, kad zakasne na vlak, vlakovođa, to su drame, proživljavaju. Ali dobro, druga je to i kultura življenja. Evo, za kraj, što vi mislite da je Dubrovniku od tih kapitalnih ulaganja ili infrastrukture, evo, možda koju čak nismo ni spomenuli, evo, nismo se dotaknuli sportske infrastrukture, evo, koja je stvarno od pogleda na naše stadion, da ga zovemo igralište, dakle, stadion u Lapadu. Jeste li vi, na primjer, evo, idem s tema na temu, ali mišljenja da bi bilo dobro izmaknuti taj sportski dio iz Lapada, sve koncentrira u Gospino polje, a ovdje napravi potpuno neku drugu vizuru Lapada? Ne znam. S jednu ruku da, po pitanju sportskih sadržaja bili bi bolji da su koncentrirani svi na jednome mjestu. Pitanje je druge vizure Lapada, kako bi onda izgledali, što bi to donijela. Svaka ta vizura donosi svoje probleme, opet po pitanju prometa, po pitanju infrastrukture i moje osobno mišljenje kao stanovnice Lapada da Lapad to više ne može podnijeti. Dakle, da bi se takve stvari realizirale, moraju se prvo ostvariti preduvjeti. Dakle, Lapad ne može više biti otok jer on trenutno jest otok po pitanju prometa, po pitanju svega. Dakle, prvo bi se trebalo realizirati nekakve zone, parkiranje, zone prometa, reorganizirati prometni sustavi infrastrukture da bi se ta zona, to stadion nije baš mala, vjerojatno se govori i o stambeno-poslovnoj, dakle još stanova, još poslovnih prostora, još gužvi, tako da sama koncentracija tog sportskog sadržaja, naravno, to vjerojatno niko neće sporiti, samo je pitanje da li, što staviti na tu zonu Lapadskog stadiona i u kojem trenutku. Budućnost će pokazati, u izradi je studija sporta koja će pokazati vjerojatno najbolje rješenje za sam grad, a paralelno s time mi pokrećemo i izradu prometne studije. Više bi to nazvala reviziju jer toliko je tih prometnih studija napravljeno po kojima se na kraju nije radilo. Potom ja to zovem bacanje para. Dakle, jednu koja bi dala konkretna rješenja tako da unaprijed, u momentu kad budemo znali je li se nama stadion seli u Gospino polje, da u tom trenutku znamo što ćemo činiti s tom zonom. Dakle, nema točkastih rješenja, nema izmještenih rješenja. Ako ovo preselimo, amo ođe, moramo znati što nam se događa i to ne smije ugroziti život stanovnika trenutnih koji su Lapad, pokvariti kvalitetu onog saživljenja koji već jest na granici koliko god Lapad bio lijep, pokvariti ono sve što trenutno imamo. To se može primijeniti na cijeli grad. Dakle, što je generalni problem? Generalni problem je uvijek bio to točkasto sagledavanje i negledanje grada kao jedne cjeline. Mali smo grad ispod brda, smješteno onako kako jes, učila sam sa sinom nedavno. Ne, protječe rijeka Umbla. Tako je, rijeka Umbla, brdo Srđi, tako. Dakle, znači, drugi osnovne. Jes, drugi osnovne. I to vam je to, ono, ograničeni smo i unutar toga se moramo naučiti ponašati i naučiti živjeti i nalaziti rješenja koje će nam svima olakšati život. I samo ovo, kako smo rekli da je kraj, puno je ideja, puno je planova i puno toga smo pokrenuli u evo sad 10 mjeseci. Nedavno se ponovila da u tom našem odjelu za izgradnje, dakle samo jednom novoformiranom odjelu, trenutno imamo otvorenih 60 projekata. Manjih, većih u različitim fazama, neke su projektirane, neke izgradnje. A imamo ideja za, evo, sad mi u razgovoru smo otvorili, ne znam nija koliko tema, za još više. Prvi je problem, dakle, ne možemo sve odjednom realizirati, tako da ljudi će se mora strpiti. Drugi je problem uvijek novac, jer novca uvijek fali. Koliko god mi govorili da imamo velik proračun, da smo bogat grad, za sve te velike projekte treba jako veliki izvor financiranja, tako da ćemo morati sve to skupa razbiti kroz nekoliko godina. Ali se nadam da nakon ovog mandata ćemo puno toga napraviti i onda još usput ostaviti temelje za sve one koji ili nas poslije ili one koji dolaze iza nas da realiziraju što više toga.
Eto, neka tako onda i bude, ono, rekli bi, stavit ćemo ono točku na kraj rečenice. Orlanda, hvala lijepa na gostovanju. Uvijek kažem, bit će prigode ponovno za Puls, a svakako u našem programu se vidimo. Hvala vama. Evo, dragi naši, gledali ste još jedan Puls. Vidimo se što se ovog termina tiče za točno tjedan dana. Laka vam noć.